Ovogodišnje izdanje manifestacije Advent u Puli na pet lokacija organizacijski i logistički je spremno za građane Pule i njezine posjetitelje. Nedvojbeno je da zabava čeka na svakom koraku s nadolazećih 30 koncerata i 30 dječjih programa. Obilježavanje adventa započinje 3. prosinca u 10 sati kada će se u Čiskutijevoj ulici upaliti prva adventska svijeća uz kud Lino Marijani. Na džardinima su postavljene kućice koje s radom započinju u 17. sati dok će park grada Graca odisati radošću i dječijim smijehom od 18. sati zajedno s klaunom Marekom. Osim predstava i radionica, djecu očekuje nova i raskošna kućica djeda i bake mraz, gdje će ih dočekati baka mraz skupa s vilenjacima. Također na istoj lokaciji u sklopu Luna Parka postavljeno je pet naprava čija jedna vožnja iznosi 3 eura, a za organizirane vrtičke i školske skupine u jutarnjim terminima jedinična cijena vožnje iznosi 1,5 euro na portarati od 20 i 30 sati u mjesec mjesecu godini uvest će nas Gustafi sa svojim osebujnim i upečatljivim zvukom. Obilje veselja sprema se 6. prosinca u 18. sati kada Sveti Nikola uplovljava na novu lokaciju Riječki gat. Prilikom tradicionalnog dočeka najmlađe očekuje i predstava koju izvodi zemlja zabave obzirom na obnovljenu suradnju s pula prometom sljedeći tjedan prometovat će veseli prosinački autobus kada će tijekom tjedna predstave biti organizirane za vrtiće i škole u subotu 9. prosinca veseli prosinački autobus biti će dostupan građanima u devet i deset sati s polazišnom točkom kod amfiteatra od 3. prosinca ove do 7. siječnja 2024. radnim danom od 17 sati te subotom, nedjeljom i blagdanom cijeli dan sve parkirališne lokacije i u svim parkirališnim zonama pod naplatom na području grada Pule biti će oslobođene plaćanja naknade za parkiranje. Besplatno parkiranje radnim danom od 17 sati te vikendom i blagdanima cijeli dan omogućeno je i na parkiralištima Karolina, Pedagoški, Kroacija, Tržnica i Mehanika osim parkirališta unutar područja plave zone takozvane Holders Only.